Evo, hvala što ste došli. Sazvali smo ovu presicu iz razloga što jučer objavljeni podaci na portalu Index zapravo jasno pokazuju da su dužnosnici i zaposlenici Hrvatske narodne banke izravno kršili i osnovna načela i zakonske odredbe kada dođe o reguliranju tržišta kapitala, i to na način da su trgovali na temelju povlaštenih informacija koje su imali. Dakle, time su zapravo počinili direktnu zlouporabu tržišta kapitala, i to i prema hrvatskim zakonima, dakle to definira i kazneni zakon i zakon o tržištu kapitala, no također i prema europskim odredbama, odnosno prema uredbi Europske unije o zlouporabi tržišta kapitala, no također i prema direktnim pravilima Europske središnje banke. To je duboko, duboko sporno iz razloga što je i onako narušeno povjerenje, sada još dublje narušeno u hrvatske institucije, konkretno instituciju Hrvatske narodne banke, jer je iz ovog sasvim izvjesno da se njihovi dužnosnici i zaposlenici od samoga vrha nisu pri donošenju odluka vodili javnim interesima, nego su se vodili vlastitim individualnim interesima i donosili odluke o onima s čim su, dakle, obveznicima sami trgovali. Dakle, to je, čak i da ne postoje sve ove i zakonske odredbe i, ponavljam, europske uredbe, to je zaista moralno sporno na sve i potpuno neprimjereno na sve načine. I iz tog razloga očekujemo da guverner i viceguverner, kao i svi članovi savjeta Hrvatske narodne banke, podnesu ostavke. No, obzirom na to da su do sada dali dosta nemušta obrazloženja ove situacije, mi ćemo poduzeti sljedeće. Za početak, dakle, tražit ćemo u Saboru razrješenje članova savjeta HNB-a, jer smatramo da su ispunjeni uvjeti iz članka 81 zakona o Hrvatskoj narodnoj banci, koji se direktno referiraju zapravo na članak 14 statuta Europske središnje banke, u kojem jasno stoji da se razrješenje guvernera može tražiti ako je došlo do teške povrede dužnosti. Dakle, mi doista smatramo da propuštanje nadzora i zabrane insajderskog trgovanja, dakle trgovanja na temelju povlaštenih informacija, spada u tešku povredu dužnosti, te također da guverner nije spriječio zlouporabu položaja dužnosnika i zaposlenika Hrvatske narodne banke također. Osim toga, očekujemo dakako i reakciju DORH-a, no pošto nas posljednje iskustva sa DORH-om ne ulijevaju baš veliko povjerenje, također ćemo o ovome obavijestiti i Europsku središnju banku i Europsku komisiju, te također Ured europskog tužitelja u Hrvatskoj. Evo.